Dobro došli na kanal Tajne carstva. Kada danas ljudi čuju riječ harem, većina odmah zamišlja luksuz, raskoš, svilu i život pun privilegija. Filmovi i serije godinama su stvarali sliku mjesta u kojem su žene živjele okružene bogatstvom i uživale u pažnji najmoćnijih ljudi Osmanskog carstva. Međutim, prava istina iza zidova harema bila je mnogo mračnija nego što većina ljudi može zamisliti. Iza zlatnih vrata Tapkapi palače skrivao se svijet strogih pravila, kontrole, straha i borbe za opstanak. Za mnoge žene ulazak u harem nije bio početak bajke nego kraj slobode. Neke su tamo stigle kao robinje, neke kao darovi moćnika, a neke su bile odvedene iz svojih domova dok su još bile djevojčice. Jednom kada bi kročile iza zidina palače, njihov stari život praktički bi nestao. Nisu mogle slobodno izlaziti, nisu birale svoju sudbinu, a svaka njihova riječ i svaki njihov pokret bili su pod budnim okom čuvara i starijih žena harema. U današnjem videu otkrivamo 5 jezivih običaja osmanskog harema o kojima se rijetko govori. Neki od njih zvuče kao priče iz mračnog filma, ali prema povijesnim zapisima bili su stvarnost života unutar harema. Ostanite do kraja jer posljednja priča možda je najstrašnija od svih. Ako volite povijesne misterije i tajne carstava, obavezno se pretplatite na kanal i napišite u komentar koji vas je dio priče najviše šokirao. Prva stvar bili su testovi nevinosti i ljepote. Za mnoge djevojke prvi trenutak ulaska u harem bio je početak poniženja i straha. Čim bi stigle, morale su prolaziti rigorozne preglede kojima su starije žene harema procjenjivale njihovu ljepotu, zdravlje, držanje, ponašanje, pa čak i način govora. Najvažniji dio bio je test nevinosti. U Osmanskom carstvu djevojke koje su dolazile u harem morale su biti fizički potpuno zdrave i prema tadašnjim pravilima nevine. Pregledi su bili detaljni, ponižavajući i često traumatični, posebno zato što su mnoge djevojke bile veoma mlade. Neke od njih nisu ni razumjele što im se događa. Dovođene su iz udaljenih krajeva carstva i odjednom su završavale u ogromnoj palači okružene nepoznatim ljudima i pravilima kojih su se morale pridržavati. Osim fizičkog izgleda procjenjivala se i inteligencija. Djevojke su učile ples, glazbu, jezike, ponašanje za stolom i pravila dvora. Harem nije bio samo mjesto uživanja nego i strogo organizirana institucija u kojoj je svaka žena imala određenu ulogu. One koje nisu zadovoljile standarde često bi završile kao obične služavke bez ikakve mogućnosti da se približe sultanu. Samo najljepše i najinteligentnije djevojke imale su šansu napredovati unutar harema. Pritisak je bio ogroman. Svaka djevojka znala je da joj jedan pogrešan korak može uništiti budućnost. Čak je i najmanji fizički nedostatak mogao značiti kraj svih nada. Mnoge su sate provodile pripremajući se za trenutke kada bi možda bile pozvane pred sultana. Taj poziv mogao je promijeniti cijeli njihov život, ali isto tako mogao nikada ne doći. Neke žene provele su desetljeća unutar harema, a da nikada nisu upoznale vladara kojem su formalno pripadale. Druga stvar bila je legenda o kožnim vrećama. Jedna od najmračnijih i najpoznatijih priča vezanih uz osmanski harem govori o ženama koje su navodno završavale u kožnim vrećama bačenima u Bospor. Ova jeziva legenda stoljećima je plašila ljude diljem Europe i Bliskog istoka. Prema pričama, neposlušne konkubine, žene koje su sudjelovale u zavjerama ili one koje bi naljutile moćne osobe unutar palače bile su kažnjavane na brutalan način. Navodno bi bile zatvorene u velike kožne vreće zajedno s kamenjem, a zatim bačene u tamne vode Bospora tijekom noći. Povjesničari i danas raspravljaju koliko je ovih priča istinito. Neki vjeruju da su mnoge priče pretjerane i da su ih širili europski putnici kako bi Osmansko carstvo prikazali kao okrutno i egzotično mjesto. Međutim, postoje zapisi koji potvrđuju da su političke čistke i tajna smaknuća zaista postojala.
U svijetu dvorskih intriga nestanak osobe nije bio neuobičajen. Žene koje bi izgubile zaštitu ili postale prijetnja moćnicima često bi jednostavno nestale iz harema bez objašnjenja. Bospor je zbog toga postao simbol misterija i straha. Ljudi su vjerovali da njegove vode skrivaju mnoge tajne Osmanskog carstva. Zamislite strah žena koje su živjele u haremu okružene pričama o kaznama i nestancima. Dovoljna je bila jedna glasina, jedna pogrešna riječ ili pogrešan savez da život krene prema tragediji. U takvom okruženju povjerenje gotovo nije postojalo. Svaka osoba mogla je biti prijetnja, a svaka pogreška mogla je imati smrtonosne posljedice. Treća stvar bio je doživotni zlatni kavez. Iako je harem bio ispunjen luksuzom, mnoge žene živjele su poput zatvorenica. Zidovi palače bili su visoki, a izlazak iz harema bio je gotovo nemoguć bez posebnog dopuštenja. Mnoge žene nikada više nisu vidjele vanjski svijet nakon ulaska u palaču. Njihov cijeli život odvijao se između hodnika, vrtova i prostorija harema. Sunčeva svjetlost, sloboda, običan život na ulici, sve je to za mnoge postalo samo daleko sjećanje. Žene su živjele pod stalnim nadzorom. Čuvari, služavke i starije konkubine pazile su na svaki pokret. Čak su i razgovori često bili kontrolirani jer je svaka informacija mogla postati oružje u dvorskim spletkama. Psihološki pritisak bio je ogroman. Mnoge žene osjećale su usamljenost i strah. Nisu znale kome mogu vjerovati niti kakva ih sudbina čeka. Neke su sanjale o tome da postanu omiljene sultanove konkubine, dok su druge samo pokušavale preživjeti još jedan dan bez sukoba ili kazne. Najgore od svega bilo je to što mnoge nisu imale nikakvu kontrolu nad vlastitim životom. Nisu birale gdje će živjeti, s kim će razgovarati, niti hoće li ikada napustiti palaču. Čak su i žene koje su stekle određenu moć često živjele u strahu da će izgubiti položaj. U haremu ništa nije bilo trajno. Jedna pogrešna odluka mogla je preko noći pretvoriti omiljenu konkubinu u zaboravljenu ženu bez ikakvih prava. Četvrta stvar bila je surova stvarnost eunuha. Jedna od najmračnijih priča osmanskog harema vezana je uz muškarce poznate kao eunusi. Oni su bili čuvari harema i osobe kojima je povjeren zadatak održavanja reda unutar palače. Međutim, put kojim su postajali eunusi bio je strašan. Mnogi su kao dječaci odvođeni iz svojih domova i prolazili kroz brutalne procese kastracije. Ti zahvati često su se izvodili u nehigijenskim uvjetima bez ikakve moderne medicine. Velik broj dječaka nije preživio. Oni koji bi preživjeli završavali su u službi dvora, gdje su cijeli život provodili između moći i tragedije. Sultan i njegove obitelji vjerovali su da upravo eunusi mogu sigurno čuvati žene harema jer nisu predstavljali prijetnju lozi vladara. Crni eunusi imali su posebno važnu ulogu. Glavni crni eunuh bio je jedna od najutjecajnijih osoba u palači. Imao je pristup privatnim odajama sultana i često sudjelovao u političkim igrama dvora. Iako su imali moć, njihovi životi bili su obilježeni boli i gubitkom identiteta. Mnogi su živjeli između dva svijeta. Nisu bili potpuno prihvaćeni ni među muškarcima ni među ženama, a njihova sudbina bila je određena još dok su bili djeca. Neki povjesničari vjeruju da su upravo eunusi bili među najtragičnijim figurama Osmanskog carstva jer su izgubili vlastiti život kako bi služili sistemu moći. Peta i možda najšokantnija stvar bila je zabrana rađanja. Unutar harema postojala su stroga pravila o tome tko smije roditi dijete, a posebno princa. Sultanove konkubine nisu bile ravnopravne. Samo određene žene imale su pravo približiti se vladaru dovoljno da postanu majke njegove djece. Rođenje princa značilo je ogromnu moć, ali i veliku opasnost. Majke prinčeva često su postajale ključne političke figure unutar palače. Upravo zbog toga rivalstvo među ženama bilo je brutalno. Ako bi neka konkubina prekršila pravila ili ostala trudna bez dopuštenja, posljedice su mogle biti strašne. Postoje priče o ženama koje su protjerivane, zatvarane ili potpuno uklanjane iz života palače.
Borba za prijestolje unutar Osmanskog carstva bila je nemilosrdna. Kada bi sultan umro, njegovi sinovi često su se međusobno sukobljavali kako bi osvojili vlast. Zbog toga je rođenje svakog princa predstavljalo potencijalnu političku prijetnju. Majke su živjele u stalnom strahu za vlastitu djecu. Ako njihov sin izgubi borbu za prijestolje, posljedice su mogle biti fatalne. Povijest Osmanskog carstva puna je priča o prinčevima koji su završili pogubljeni kako ne bi predstavljali opasnost novom sultanu. A žene harema majčinstvo nije značilo sigurnost nego ulazak u još opasniji svijet političkih igara. I upravo zato život unutar harema nikada nije bio jednostavna priča o luksuzu i bogatstvu. Iza skupocjene odjeće, nakita i raskošnih prostorija skrivao se svijet straha, kontrole i borbe za preživljavanje. Mnoge žene izgubile su slobodu čim su kročile iza zidova palače. Neke su pokušavale pronaći moć, neke ljubav, a neke samo način da prežive. Osmanski harem ostao je jedna od najtajanstvenijih institucija u povijesti upravo zato što se iza njegove raskoši skrivala mnogo mračnija stvarnost. Povijest često pamti saltene ratove i osvajanja, ali rijetko govori o ljudima koji su živjeli zatvoreni iza zidova moći. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ostavite like i pretplatite se na kanal Tajne carstva, jer nas uskoro čekaju nove priče o najmračnijim tajnama povijesti. A sada napišite u komentar koji vas je običaj najviše šokirao i biste li mogli živjeti u svijetu poput Osmanskog harema. Vidimo se u sljedećem videu.